Poštovani gledatelji, dobra večer. On je kazališni nomad, poliglot i kozmopolit koji je mijenjao kontinente, zemlje, gradove. Režiro je gotovo 200 kazališnih predstava diljem svijeta, a neka od njegovih ponajboljih komada doživjela je upravo hrvatska publika i posljednjih mjeseci ponovo režira u Hrvatskoj. Čas mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti gospodina Paula Madželija, talijanskog hrvatskog režisera koji je ostavio veliki trag i u Hrvatskoj i u Europskoj kazališnoj umjetnosti. Dobro veće, dobrodošli. Dobro, dobro večer, hvala što smo pozvali tu. Evo gospodine mađeli kao što sam rekla, evo posljednjih mjeseci ovog ljeta smo uživali na Hamletu, postavili ste Hamleta na Dubročkim ljetnim igrama, sada u Gaveli igra malo građanin. Pa sad ove recentne stvari da malo iskomentiramo, kasnije ćemo ići malo i u povijest. E, interesantno je da ste s takvom karijerom koja traje gotovo 40 godina prvi put Hamleta postavili baš u Dubrovniku da nikad do tada niste Hamleta. To je gotovo nevjerojatno za takvog režisera. Da, ja mislim, ponuđen mi je Hamlet i Hamlet mi je bio izazov. Ali, nisam... I nisam mu nikad osjetio potrebu da ga, uh -huh. da ga raživam, zato što nisam mogao, to je jedan fantastičan tekst koji je vrlo teško uh -huh. centrirati unutar vremena uh, koji čovjek živi. Dakle, nije mi, nije mi, nije mi je bilo interesantno raditi Hamleta radi Hamleta, nego je mi je bilo bitno znati zbog čega radim kameru i valjda sam bio premlad da ga <laughs> u sebi uh -huh. centriram i sad kad sam star mislim da sam našao neki bitan razlog uh -huh. i, i našao sam načina našao sam ugao kroz koje sam ljubavni ugao kroz koje sam mogao ući u tom tekstu a to je da je refleksija, recimo, mog intelektualnog propadanja u, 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 u životu. Objasnit ću vrlo kratko. To, Hamlet je dakle čovjek koji ima sve, a ne učini ništa. Mogu bi promijeniti Dansku, a ne promijeni ništa. Odluči se, za rješavati uh, uh, sotstvenu sudbinu, a to je velika greška. I uh, kao i svaki čovjek, kao svi mi, kad se obračunavamo sami sa sobom, umjesto se obračunamo sa svijetom uh -huh. u kome živimo, mislim da učinimo grešku, nepopravljivu grešku. I Hamlet je to Njemu se sve na kraju događa slučajno. Čak Aha. i smrt. To mi je sad interesantno. Umjesto da se obračunavamo sami sa sobom, mi bi se trebali obračunavati da. sa svijetom. Ali ipak moramo sebe to posložiti je i razumjeti. koji bi mogao riješiti Aha. i koji je sjestan svega. Pred njim su veći zadaci I, nego da, pred nama običnim ljudima. I čak i govori o tom. Ima on prilike. Recimo šeksper to lijepo piše da dolazi s mačem. U našoj predstavi ne dolazi s mačem. To je sve jedno. Uh -huh. Či, ima priliku da ubije Klaudija. Ali ne učini to. Ne učini to. Previše je kontemplativan kao Hamlet. Previše razmišlja. Ne bi nekada kontemplativan rekao, bi da je u suštini kukavica. Aha. Hamlet danas, on bi svakako trebao biti angažiraniji i odlučni. Hamlet danas bi Trebao biti baš damlet, trebao bi biti neko koji se bori za Dansku, a ne neko koji se bori za sebe. Da. Ali prečesto smo svjedoci ljudi koji se zapravo bore za sebe više nego za neke šire ideale i neku društvenu dobrobit. Ja mislim da je to, nažalost, točno. I da je Šekspir vrlo cinično taj problem postavio, iako... Ja znam, svako ima pravo interpretirati. Svako interpretira jedan tekst iz subjektivnog uga, ono što ga te pogodi unutra ta, i postavljaš na scenu. Ali mislim da je Šekspir vrlo cinično se postavlja prema toj priči. Ovih dana igra i predstava Malograđani, koju ste režirali u dramskom kazalištu Gavela. Također jedno univerzalno dijelo iz jednog drugog vremena. Ko su današnji malograđani i zašto je danas malograđanstina pogubna kao i uvijek? Pa malograđani smo danas svi. Evo, stavljam sebe unutar mm -hmm. tog svi. Zato što ovaj, malograđani su ljudi koji ono što je interesantno u tom tekstu, to je ta antiklimatična dramaturgija. Dakle, što se tu događa u tom tekstu? Zapravo ništa. Zapravo, kad vi to završite i gledate od početka do kraja, se ne događa ništa. Dakle, to je strašno suvremena dramaturgija. Tu se ne događa ništa i u tom ništa prolazi život. To su svađe oko ničega, to su brige oko nječega, to su principi koji ne predstavljaju ništa, to su uh, takozvane odrednice za život koje nisu nikakve odrednice i, i, i u, u raspravama oko toga prolazi život i svijet uh, ide drugim putem, mimo tebe. Da. A koliko snage treba da, da čovjek zapravo tako bude autentičan, principijelan, okrenut nekim vrijednostima u današnjem društvu koje je a, sasvim po drugim kriterijima posloženo? Nismo li svi nekako osuđeni na taj i takav život? Koliko od nekog običnog čovjeka a, traži to napora da zapravo ne bude malograđen? Šta bi pa, trebao? Da, što mislim... A, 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 jako je ispravno pitanje, ali mislim pokušat biti slobodan unutar nekog dijaloga sam sa sobom nije to neki herojski čin. Uh -huh. To bismo mogli malo bolje svi to obaviti, taj posao, uh -huh. i biti manje ovce uh -huh. i pomalo više vukovi. Uh -huh ponekad, e, mislim da to bi bilo, da bi to bi se kreirala neka kolektivna energija koja bi do nečega e, vodila. B, recimo, znati reći više ne nego da. To bi bio dobar prvi korak. To bi bio odličan prvi korak. U čemu je tajna te interakcije i te bliskosti koja se događa evo, i u ovakvom vikanju, kako kaže Nina Violić? Pa vidite, mislim, često čovjek ne misli, čovjek kao ja koji putuje i tako dalje, na načina do koja do, dolazi do glumaca. Ja mislim da, ja ne znam, Biram neko koji je moja, osjećam neku intelektualnu obitelj, neku, neku pitanje je, je onako neke duhovne komunikacije, ne, ne samo u Hrvatskoj nego svugdje jer naravno da je za mene glumac ipak, bez ipak, to je najbrži, e, e, način da se upoznaje uh, mentalitet kultura prošlost budućnost jedne zemlje uh -huh. mislim da, da je on uh, da je glumac uh, predsta, predstavnik uh, nekog uh, svega ovoga što sam rekao uh -huh. kako je govorio levi štros da, da bi vidio da bi razumio Uh, povijest jednog naroda ne trebaš čitati toliko knjiga dovoljno da uđeš u kavanu da gledaš jelovnik pa ćeš znati koji je tu bio i šta se tu uh, u prošlosti dogodilo ako hoćeš znati budućnosti te zemlje dovoljno da gledaš dnevnik i E, e, onda će znati što će se dogoditi sutra. Studirali ste u Firenci e, režiju i slavistiku, što je vrlo interesantno, da neko iz srca Italije ima afinitet prema slavenskim jezicima, kulturama. I onda ste kao mlad čovjek nakon toga otišli u Rumunjsku. E, iz jedne e, bogate zemlje, iz jedne bogate obitelji industrialaca. E, šta, vas je, šta vas je pokretalo? Zašto ste to napravili? Evo, to, to stvar je vrlo jednostavna. U Firenci je bio jedan, jedan od najinteresantnijih festivala u svijetu. Trajalo je dva mjeseca koji se zvao La Rasenja Internacionale di Teatri Stabili. To je bio smot, međunarodna smotra državnih teatra koji je bio jako centriran, i, i to je bila velika novost, namjerno je bil, i to je imao, to je te, festival koji je imao veliku tradiciju, koji je bio jako centriran na uh, teatrima koji u Italiji nisu bili nikad predstavljeni, a to su bili teatri, evo, ja ću upotrebiti to, i, i za, železde za zavese ili zastora, kako hoćete. Ja sam ja moram, mi ništa ne znamo o njima. Mi o, o, Sloven, o tom o svijetu, da, da. a naročito o Slovenijima. Dakle, i Mađari su bili tu gdje, poslije ću, kasnije ću puno u Mađarskoj raditi. Dakle, mi ne znamo ništa. Mi smo mi smo Stvarno u kulturni rasisti. Ne znamo ništa o njima. I, a, a, a gdje to počinje? U Trstu. Taj kontinent. I ide sve do Japan. Mm -hmm. Do Kalinin otocima. Do da. da, da. vječevo <laughs> zaradio bolest. Dakle, mislim ja sam bio potpuno fasciniran. Uh -huh. I rekao sam, ma, mi ne znamo baš ništa o njima. Onda me je pitao tadašnji ministar kultura Toskane, uh, hoćeš jednu stipendiju dobiti? Ja kažem, dakle, godinu, devet mjeseci. Negdje drugdje? Da ideš negdje drugdje. Ja go, oču. A gdje ćeš ići? Očeš ćeš u Parizu? Ne, oču u Bukurešt. Rumunjska. <laughs> Još je Šesko bio živ. Joži Čošesku bio I tamo sam upoznao te velike, veliki režise kao Čulej, Pintilije, Penčulesku. Da, oni su ipak imali dramaturgiju veliku. I tu sam režirao onako u tom svom boravku dve stvari. To me odvelo negdje drugdje. I kako ste krenuli tada? više nikad niste zapravo stali sa svojim putovanjem. Onda ste jedno ne, Vratio sam vijem... se u Italiji godinu dana, uh, sredio sam sa teatro studijom, tako ako su bili ljudi koji su bili važni u mom uh -huh. ljubavnom u životu, kao Roberto Benini uh -huh. koji svi sad znate, da. Da, ili Pamela Villorezi i, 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 i drugi neki. I onda, ali tu smo se onda razišli. Nismo se razišli za za cijeli život, jer se viđamo, jer se i dalje... Vrlo brzo ste se nametnuli kao neko ko je totalno avangardan, inovativan, provokativan i zapravo teatri su vas pozivali da postavljate predstave. Međutim, ja bih se još malo vratila na vaše italijanske korijene i taj život u Italiji. Interesantno je da vam je otac bio e, dakle, tvorničar, imao je tvornicu s 50 ljudi, kapitalist. A, a navodno ste vi u njegovoj tvornici uvijek ste bili pomalo ljevo orijentirani, e, buntovnički, kao i cijela Toskana, kao jedna regija koja je izrazito tako onako, ovaj, svjetonazorski ustrojena, antifašistički i ljevo. E, je li istina da ste u njegovoj tvornici organizirali štrajk? Je. Yeah. Njegove radnike ste huškali protiv njega? Je. Yeah. A s razlozima? <laughs> pa zato što je on njih je... E, e, eksploatirao. <laughs> I to dobro. <laughs> I nije im davao ono što... Uh -huh. a, a oni su bili... A on je bio šarmantan tip. Davao je sigurno neke novce. Onako, kako bi se reklo, na crnom. Uh -huh. Bio je šarmantan tip sa njima i sve im je, ovaj, oni su njemu sve oprostili, ali ja sam im objasnio da to nije možda dobro za njih, a nije dobro za druge. Uh -huh. Tako. Dobro, kako je završila ta anegdota? Ta anegdota je završila da je ovo placi, On je bio tu, Željka ga je upoznala, on je bio tu u Zagrebu. On je stalno mene nagovorio da šta ja tu radim. Uh -huh. u ovim krajevima i tako dalje. Nije da. se nikad pomirio do kraja. Da. On je htio da vi nastavite vodi tvornicu. Je. Aha. Je on je mislio da to nešto što je sigurno i da čovjek tu nema poslije toga što razmisliti. Da. Ali vaš put je bio sasvim drugačiji. Dakle, iz rodne Italije ste 24 godine odlazite i tu krećete ovaj, na taj put. Zanimljivo je da ste se u Hrvatskoj davnih dana zatekli na Dubrovačkim ljetnim igrama. Režirali ste i otvaranje univerzijade. Ovako, to je bila ljubav na prvi pogled, 85. godine. Sa Zagrebom. Sa Zagrebom. To je bila ljubav. Sjećam se taj Zagreb. Evo, sad je... Umro jedan dio mene kad je Kobali umro. Jer uh -huh. je to... Me, ona mi se strašno, strašno... Je bila jako... Strašno sviđala, sviđa uh -huh. mi se nje. Uh -huh. er sjećam se Zagreb. Zagreb je za mene... Ti Šeširi, Tišetikov... Ti... Še, uh -huh. ti, ko, ti, ti to, taj grad koji je... Još se, još se čulo dobro njemački po, po obitelji, po ne, po, u nekim obiteljima. Taj grad je imao za mene jedan izuzetan šarm, nešto što me zaljubio sam se smrt. I ta ljubav dan danas traje. Imate je. dakle, i stan u Zagrebu. Imate stan u Zagrebu i dolazite često u Zagreb. Imate u Njemačkoj, u Firenci. Da. Koje mjesto smatrate onako domom? Pa, mislim, e, m, moram reći da kad, sam, kad dolazim u Zagreb ima jedan poseban e, odnos. Mm -hmm. e, e, njemačka sigurno ne, Zagreb i Toskana. Još mm -hmm. uvijek su mi ostale. Mm -hmm. Su mi ostali. E, e, ponekad be, već sam živio sedam godina. Mm -hmm. Već mi daje neku, neku, ali Njemačka ne. Zanimljivo je da ste u jednom periodu života živjeli dakle, i u Srbiji i tamo ste živjeli i radili, bili ste izuzetno uspješni dakle, za vrijeme bivše Jugoslavije. Međutim, kada su počeli ti ratni događaj, kada, je počeo, kada su počeli sukobi na području po bivše Jugoslavije, vi ste zapravo bili u Hrvatskoj i 91. ste tražili hrvatsko državljanstvo. To je onako vrlo interesantno. S obzirom da ste imali iskustvo i rada i življenja i u Srbiji, onda ste bili u Hrvatskoj. Što je bio zapravo taj razlog? Zašto ste baš 1991. inzistirali na hrvatskom državljanstvu? Zato što mi se činilo da je to moralno pitanje. Zato što, a, a, evo, a, ne ponosi nepravde. Mislim uh -huh. da se ljudi su se mogli odlučiti za jedan lijep... Ja, sam, jedan, ja znam što znači se rastati u životu uh -huh. za jedan lijep rastanak, a ne za uh -huh. tako takvu ružnu stvar. Bez obzira što čovjek politički mislio i koje korektive imao, uh -huh. a ja, imao sam ja svoje korektive i nisam šutio, ali, uh, ali uh, tada mi se činilo i čini mi se još danas, dan danas, isprav, na, vrlo ispravna odluka. Uh -huh. I time se ponosim. Ga. I vi, dakle, ste hrvatski i italijanski e, državljanin. Vrlo ste onako kroz svoj rad i karijeru e, bili e, društveno osvješteni. To se vidjelo iz komentara koje smo vidjeli i u našim prilozima. Dakle, e, uvijek, ste, uvijek ste nekako htjeli razumjeti i poboljšati svijet e, u kom živimo. E, e, poznat ste kao i kritičar nekakvog kapitalizma i globalizma, jer smatrate da to na neki način uh, uh, zatire inteligenciju i pojedinaca i naroda. Kako vidite nekakav današnji trenutak, recimo, moderne Europe svijeta? Pa ja, evo, mislim da, u, mislim da smo sad u najkritičniju fazu ušli. Najkritičnija faza zato što uh, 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 mi se moramo odlučiti da, da zaustavimo taj svijet anonimno financijskog kapitala koji čini od nas što mi ne želimo. I, i, kad, govorim, kad govorim da ja poštujem, izgleda kao konzervativno, ali nije jako je napredno, ono što hoću reći. Ja poštujem eh, nacionalne kulture i nacionalno biće, govorim i u, u, unutar toga koncepta, eh, jer eh, ko globalizacija znači brisati kompletno sve izvore kulture. Naravno da sam protiv populizma, ali, ali sam za poštovanje različitih bića. Folio, pa i naroda. U tom smislu. Pa u tom biće kao narod. U tome, volio, volio, bi, sad, sad ću potrebiti kao, kao kontradikcija jednu malu rečenicu, da volio bi da cvjetaju tisuću cvjetova, a da, da ne bude uh, onako uh, jedan cvjet. tako je e... kako gledate danas recimo na budućnost europe s obzirom na na migracije na demografski trend europa je sve starija sve više dolazi kako zapravo izgleda ta kultura u tom kontekstu? Koliko ta neka stara Europa i ta neka nova koja se neminovno stvara su korespondentne, jer se razumiju ili su u sukobu? Pa, e, to je, vidite, kao sad govorim se ove, ove doje moje druge strane, e, mm -hmm. ta, talijanske, a ne hrvatske strane. Uh -huh. e, imam tu jedno povijesno pamćenje, a to su... E, e, to je kraj Rimskog carstva, to su barbarski naleti. Dakle, tri, e, tri ajmo reći, naleta uh -huh. koji su se neminovno, koji su bili neminovnosti, koji su e, srušili rimsko tu, tu, je, tu, je, tu današnju Europu nekako i doneli, mislim. <laughs> I, i doneli. Dakle, ja mislim da tu ne možemo ništa. Mogli bismo pitanje ili imamo vremena mogli bismo raditi ono što je kolonijalizam stvorio imperializam stvorio. Mi smo, mi, svi mi i oni koji misle da nisu, sve uzeli iz Afrike, sve uzeli, njima nismo ništa ostavili, ostavili smo samo glad. Mislim, mi bismo trebali tamo pametno investirati, a ne, a opet je pitanje odluke kapitala. Mislim, mi bismo trebali tamo investirati, tamo njima a da poštujemo prirodu, pritom poslovajući prirodu, to vi vidite dobro, ja dobro znam Južnu Ameriku, šta se tamo dogodilo s, sa eksploatacijom uh -huh. uh, uh, tih zemalja, to je potpuna uh, sramota. Dakle uh, uh, nema potrebe o tome razgovarati. Uh, ista stvar se dogodila sa Afrikom. Uhum. Sad ne možemo se mi praviti da mi nismo odgovorni za to stanje. Mislim, mi jesmo. Mi moramo nešto učiniti. Ne, uh, ako... Uh, uh, Drugim riječima, Evropi se na naplatu vlača to doba kolonijalizma, imperializma, to vaš, po vašem mišljenju. Međutim, Evropa ipak ima jedan svoj standard, jednu svoju kulturu koja je takva kakva je. Koliko je zapravo uh, važno da ti ljudi uzmu ono najbolje Evropi kad dolaze u, u europu ili oni na neki način tu europu rastaću na neki drugi način koji nije možda naj, najprimjereniji pa ovisi sad ovisi o, o kulturama recimo kinezi žive potpuno autoktono i teško se integriraju i ne žele baš uh -huh. I tako jednostavno pitanje je sada što znači kultura za neke, nekih pravaca iz islama. Ne, ne Naravno, ne uzimam čitav, čit, čitav i tu ima unutar toga ogromne razlike. razlike. Pitanje je što je mi se čini da postoje kulture koje su fleksibilnije za integraciju, mm -hmm. kulture koje su manje fleksibilne za integraciju. To bi trebalo baš onako oko toga duboko diskutirati. So, ja sam baš i, i igrao jednu predstavu koju sam režirao u koj sa Francuskoj koja je jako dugo igrala l'utopi fatigue les escargots koji sam radio u Bretanji i igrao sam 40 dana u Obervillé u Parizu, a u Obervillé, mislim, 80% su, je populacija afričkog porijekla i bilo mi je jako lijepo. Mm -hmm. Dakle, svakako nas čekaju uzbudljiva vremena i dolazi nekakva promjena neminovna jer jednostavno to povijest tako, tako dizajnira i naši neki međusobni odnosi e, e, imate dvostruko dakle, državljanstvo to smo rekli e, zanimljivo je da se još malo vratimo na ove vaše slavenske teme što je to što vas tako recimo fascinira u, među slavenskim narodima općenito što recimo je ono što vas fascinira u hrvatskoj pa čujte me to, to uh... Mislim, kao jednog talijana koji dolazi iz jedna od najvećih kultura svijeta, jedna od najvećih glazbenih kultura, jedna od najvećih kazališnih, slikarskih kultura. A sad, jedna mala Hrvatska, nama se ona u odnosu na Italiju čini onako za jednog umjetnika prilično neinspirativna. U odnosu na Italiju, recimo. Ne, to me fascinira me prije svega uh, sem, Jezik, ta promjena me ta mješavina mentaliteta uh -huh. uh, uh, od mediteranskog do, do izrazito kontinentalnog, uh -huh. koji unutar ukra, u Hrvatskoj, u ovakvom malom prostoru, ima tako koje... koje su razlike između uh -huh. veći Istre i Dalmacije, već i iz, Dalma, i, uh -huh. i iz Dalmacije, Zagreb, Zagore, Slavonija i tako dalje. A to me, ono što me zanima, je, zanima me eh, jedan... Eh, nešto što u Italiji ne mogu naći, a to je jedan... Eh, eh, in, intelektualni prostor s kojih vjerojatno Hrvati, Hrvati, odnosno Sloveni tu. Uh -huh. To se može gledati i u Sloveniji. Izra, u, u različito sa veliki razlikom i u srbiji sa ogrom, isto veliki razlikama poprilično velikih da ipak ta refleksija uz implementaciju mediterana i sve što hoćete ta refleksija ti, ti oči gledaju kako sam rekao, prema Japanu tamo, da, uh -huh. preko jedno more. Ono, ta expresija, ta, ta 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 taj, i... Ajmo je sa sintagma panonsko more. Uh -huh. <laughs> da de, de se gleda, gleda uh, uh, negde drugdje. Kad vas uh -huh. gledam uh, sada u oči, uh, uh, pitam se odakle ste vi došli, je taj, gdje je taj, gdje taj put mm -hmm. u vama, koji vas je vjetar tu na ovim krajevima donio. I da, to da. me strašno fascinira. to volim, to uh -huh. volim. Tako, baš onako interesantno poetsko poimanje. Dakle, evo, negdje daleko iza Karpata, tamo iz Mongolije, Sibira, ko zna di i kad. E, e, Bez obzira što ste tako kozmopolit e, i čovjek koji je cijeli svijet obišao, e, smatrate da narod mora imati svijest o vlastitim korijenima. Svaki narod. Zašto je danas ta svijest bitna i, i koliko je ona zapravo danas izložena nekakvim nekakvim ovaj pogibeljima, kako bi rekla, jer se to tumači na ovaj na onaj način, na neki način ta individualnost pojedinca i naroda zapravo dolazi u pitanje. Da, vidite, naravno da su korenji biti, koreni su strašno bit, nastoji znate da ne postoji drvo koje može bez korena živjeti, ali ne postoji ni drvo koje se čudi s općnim korenima okay. i koji smatra sopstvene korene bolje od tuđih korena. To je bitan princip kako bismo došli do neke samosvijesti koje, koje su izraz ljepote, a ne sindrom represije naspram različitog. Apsolutno. Evo, i to je, mi se čini, to je dug put i velika borba. Dobro, ja mislim da nekako ipak smo svjesni te potrebe za uvažavanjem i tolerancijom. Mislim da ipak narodi napreduju kroz zadnjih desetak godina. Recimo kako vam se čini Hrvatska 90-ih i danas? Je li danas tolerantnija, uključivija? Pa je, je tolerantnija, iako mi se čini, iako mi se čini da je... 30 godina jedan dug put da kad se sjećam, često se pitam, rekao sam, dobro, drugi svjetski rat je proizvodio koliko 70 milijuna žrtve, je li tako? Nakon šest godina, nakon kraja drugog svjetskog rata, neprijatelji su, bivši neprijatelji, su sjeli u Rimu i, i, i stvorili Europsku zajednicu. E, to je, tad nije se tako zvala, to se zva CEE, ali to je taj prvi, prvi oblik. Mm -hmm. I mi kao klinci tada, ono, e, baš onako u osnovnoj školi smo počeli učiti za Ujedinjenu Europu, mm -hmm. koje se nije ideja koja se nije nikad ostvarila. Uh -huh. Dakle, koliko je to, prošlo? to je prošlo? A zašto? Što mislite da se to, Zašto se nije nikad ostvarilo? Da se nikad ostvarila to što se to... Jedna genijalna humanistička ideja se pretvorila u bankovni sustav. Eto, zato se nije uh, ostvarila. Uh -huh. I tu imamo zahvaljiti ne, nekim posebno nekim koncepti, konceptima, rekao bih, Mm -hmm. Njemcima i Francuzima. Da, o, da, ako je hoćemo zvati e, e, imenom i prezimenom. Ali e, e, naročito njima, pa i svima ostalim. E, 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 mislim da je to e, u pitanju. To je bitno. E... Mi ovdje, recimo, još imamo takve neke dileme. Još se vraćamo na te eh, davne paradigme eh, i 40. i 90. Kako gledate recimo na tu temu u Hrvatskoj? Da još uvijek se broj dijeko bio eh, 41. Ja mislim, 91. Ja da, Kako se vama to kao talijani ja čini? Ja mislim da je to eh, potpuno apsurdno o to tome razgovarati. Potpuno apsurdno. To je ono što... To je kad prošlost koči budućnost. Mm -hmm. To je ono što ne... Sad, sad jednom treba tome doći kraj. Da je, da je tako nije bilo, onda ti 70, 70 miliona mrtvih u drugom svjetskom ratu ili koliko je bilo, ne, ne, točno ne znam, ali mm -hmm. to smo oko te cifre. E, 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 onda koliko bi trebali trajati? E, e, 300 godina. Mislim, rekao sam, šest godina, pa ajmo dalje. Mislim, mora doći jedan trenutak kad se kaže ajmo dalje. Molim, dajte, otvorimo prozore, ajmo disati, stavimo ono, taksimetar na nuli, idemo dalje. Dobro, umjetnost isto ovaj, i kazalište na neki način educiraju i, i prosvjećuju naroda na taj način nekako razmišljaju to ide možda malo sporo ali evo nadamo se da će da, će, da ćemo konačno profunkcionirati evo volite hrvatsku dakle hrvatska je vaš izbor životni osim italije mi se ovdje uvijek nekako pitamo zašto nama malo bolje ne ide zašto smo zašto nismo malo bolje iskoristili tu svoju samostalnu državu u ekonomskom smislu bolje prosperirali zašto smo još uvijek nekako na ljestvicama na dnu Europe. Vi ste čovjek koji je živio u raznim zemljama, kako biste usporedili naš recimo odnos prema radu, prema, prema društvenom dobru u odnosu na druge? Zašto, zašto smo mi na neki način još uvijek na začelju kolone? Hrvatska evo, kao tako. Evo kad bi gledali iz kazališnog aspeta, aspekta, ja mogu reći da ovdje ljudi u kazalištu ja mislim da ima premalo kazališta to, je, to bi bilo, to je bilo pitanje koje bi nas odbilo tko zna gdje da se uh, uh, talentirani mladih ljudi koji izlaze s akademije nemaju gdje ići da um, puno razgovaramo o vukovaru a zato, zašto tamo nije građeno jedno kazalište zašto se ne gradi uh, uh, a muzej zašto se ta slavonija toliko zabora koliko što ljudi rade na večer u 8 sati svugdje osim uh, u Zagrebu ili tri četiri grada uh, to bi uh, o tome mislim da je pitanje uh, ja mislim da je vi ste postavili jedno pitanje koja ima jedan jednostavan odgovor kad uh, uh, ovdje ima mit njemci uh, uh, njemci kod u uh, kad Švabo to radi, to je taj mit, e kad Švabo to radi, to je zato što e, e, taj isti Švabo investira u kulturi ogroman novac. E, dakle, e, e, pitanje počinje od školstva, od toga da djete posle toga... E, ja imam jednu hčeru u, u Njemačku, 17 godina ima. Ona je bila bombardirana od kad je bila e, e, u, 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 vrtiću. u vrtiću da se ide na, prvo na marionete pa na buratine pa u, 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 u glazba pa uh, opera za, mala opera za djecu kad već imaju šest godina uh, pa uh, i taj građanin uh, uh, Njemačke je kada i završi školu jedan formiran kulturan čovjek. I kulturan čovjek ima jedan drugačiji pristup. Dakle, školstvo se mora, narod koji sebe voli, mora poštovati i školstvo. Staviti učenje na A mjesto, zajedno sa zdravstvom. I opremiti institucije kulture, da tu djecu primaju već od malih mm -hmm. nogu Dakle, i da ih prate do... Onda time ćete imati to, evo, ajmo reći, u, u radnom, i, i, taj... Evo, to švabo, to može. Mm -hmm. e, e, dakle, od malih ma nogu jedan mindset koji je drugčiji. Tako je. I onda se to... sve drugčije odvija. A gledajte, a Montessori je govorila da bi se reformirao jedan narod da se po... ne, ne, ne treba sto godina, nego treba petnaest godina dobra škola. Mm -hmm. Apsolutno, to je jako dobro rečeno. Jako dobro. Eh, eh, sad ćemo pogledati dakle, eh, jedan eh, drugčiji prilog. Mi smo pitali vaše prijatelje i eh, suradnice u stvari Željku Dovičić koja je vaša dramaturginja cijeli život i Kseniju Pajić, glumicu koja je rado s vama igrala, o Paolo Mađeliju iz nešto drugčijeg rakursa, onako malo privatnije, malo osobnije, pa ćemo onda nastaviti. Paola sam upoznala davne, 84. 85. Bio mi je odbojan, antipatičan. Nisu trebale godine da se e, taj dojam promijeni. Za sedam dana on je već pomagao riješiti meni klinki, u to vrijeme dramatične ljubavne probleme. Već smo na ljeto išli na Feničanke u Dubrovnik, e, iza toga je uslijedio mandat u Kerempuhu. I ta suradnja i prijateljstvo naravno traje do današnjeg dana. Paola sam upoznala kad je radio predstavu u Gaveli Viktor ili dan mladosti i tada me je angažirao da igram djevojčicu od šest godina. Baš mi je onako uljevao strah u kosti, ali tijekom godina, evo hvala Bogu, prošlo je 30 godina od tada, puno smo puta radili zajedno e, i više me nije strah. I dalje mi je veliki autoritet, ali Paolo, više me nije strah. Paolo je izvana kao ljetna oluja kao elementarna nepogoda. <laughs> Iznutra je kao neki teslin izum. Sve je puno nekih žičica, munja, struja. Kao kasno ljeto, sunce, more, mediteran. Njegova najveća vrlina je djetinja, zaigranost i neiscrpna mašta. To što je silno talentiran redatelj. Najveća mana, nestrpljivost, nestrpljivost, nestrpljivost. Najveća mana mu je što se nekad stvarno bez veze uvrijedi i ode kući. Neki smatraju da je kontroverzan zbog toga što... Na svoj specifičan način čita tekstove i postavlja predstave na scenu. A gotovo uvijek se netko skine golu predstavu. Uvijek govori ono što misli, često govori istinu, a to baš nije uvijek oportuno. Paolo je pravi talijan po cipelama. Po temperamentu, kratkom fitilju, glasno govori i pritom maše rukama, ispija svoju kavu u sekundi i što jede picu samo u Italiji. Od Hrvata je pokupio ljubav prema kulenu i čvarcima. Puno toga, tako da mi se neka čini da je zapravo Hrvat koji glumi da je italijan. Da nije redatelj, bio bi sigurno izvrstan kuhar. Tu bi si mogao dati isto tako na volju svoje mašti, svoje kreativnosti, a osim toga namirnice ne bi proturiječile. Njegov najveći san je da dobije na lotu i osnuje svoje kazalište. Da radi kazališnu predstavu koja nikad neće izaći pred publikom. Da samo proba, proba, proba i proba, po cijele dane. Ne podnosi mobitele na sceni i oko scene. Ne disciplinu, ne ali samo u kazalištu. Kad poludi, on viče. Iznena da počne govoriti tiho. Baca tekstove. Postane bezrazložno ljubazan. Zalupi vratima i ode kući. Paolo je sasvim sigurno čovjek u svom filmu. Taj film bi se mogao zvati Diskretni šarm buržuazije broj 2. Paolo trči počasni krug granicama Rimskog carstva. Glumio bi ga on sam. Mislim da je on definitivno najbolja podjela za tu ulogu. Jer je on i glumački jako talentiran. Posljednja rečenica u tom filmu bila bi nije to bilo tako loše, a sad idemo još jednom sve iz početka. Petit bourgeois, adieu. Jajne su. Jajne su. Evo vidjeli smo Dakle naše, našu poznatu glumicu, dramsku umjetnicu Kseniju Pajić i Željku Udovičić, dramaturginja s kojom cijeli zapravo život radite. Ona je radila puno sa mnom i u Njemačku. Ona je jedina ona je jedini uh, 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 gostujući dramaturg da je, mm -hmm. tamo. U Njemačkoj svako kazalište ima po tri, četiri dramaturga mm -hmm. unutra. To je dio sistema. A Željka je bila uh, uh, i u Vuprtalu, tamo gdje je Pina Bausch mm -hmm. bila, Freitag, uh, uh, i u Vuprtalu akceptirana. Mm -hmm. Svugdje je uh, ovako bila Jako dobro. Da, da, da. To mi je baš onako, i u, ne samo u wuppertal je svugdje, svugdje, mm -hmm. Jedna fascinantna velika karijera i za vas, evo ja se sjećam još tih predstava u Gaveli, <laughs> Ludi dani, Figaro pir, to su bile nevjerojatne predstave. Evo sad priznajem nisam pogledala malo građane, ali svakako hoću. Ovaj, što vas pokreće sve te godine u teatru? Što je ono što zapravo želite kroz teatar? Pa gledajte, mislim da prije svega teatar poboljšava, ako možemo reći, naš sami koji ga radimo. Da još uvijek u to vjerujem, da čovjek postaje bolji ako to nastavi to raditi. I, i mislim da je, je, je još uvijek interesantno, to je jedino mjesto, to, upravo ste govorili o internetu i tako dalje. To je jedino mjesto koji ne može više, naravno da ne može promijeniti svijet, ali je jedino mjesto koje može uspostaviti eventualno jedan dialog sa inteligencijom pardon, jednog grada. Dakle, to je jedino mjesto iz koji jedan relevantan govor, kolektivni relevantan govor može poći u smjeru gradske inteligencije. I ja mislim da je taj dijalog dok se ima, dok se ima snage treba pardon, trajati. I dugro, to je interesantno, kod mene je interesantna jedna konfrontacija, nakon dvjesto prestala predstava, ne ličiti na sebe. Što to znači? Da da to kada na sceni nešto me poseća na nešto što, s, s, što ste već uradili koje je da koji mi je tu iz nekog da je to za mene okay. e, di hrle to je pakao dakle to je pakao ne, nikako dakle to je interesantno dakle u estetskom i filozofskom smislu, inter, filozofskom naravno, Uh, uh, ne, intelektualno ne, ali u, u, rezultat, estetika, kada, eh, to nikak, dakle, to postaje sve teže, uh -huh. teži problem, to je, uh -huh. dakle, interesantnije. Kotovo ima jedan ero, erotski odnos uh -huh. uh, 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 do, do, do nekih slika. Da, to je ipak ko... neka umjetnost, neka kreativnost, uh, neka tako, intuicija. Je, tam, nešto što dolazi iz neke onostranosti. Uh, uh, A drugo, mislim, taj svijet koji se, nažalost, uvijek, mi se čini, mijenja na gore, koji zahtjeva onako o, jedan krik koji može biti, koji, jedan krik koji bi htio biti korektiva, koji ko zna gdje na kraju krajeva stigne i i gdje, ću I gdje ću završiti. Ali dobro, bitno je da ga ipak pustimo u svijet i da ipak progovaramo. Evo, gospodine Mađeli, hvala vam na ovom razgovoru. Došli smo i do kraja emisije. Evo, još puno odličnih predstava. Neka taj krih bude jak. Neka taj svijet bude bar malo bolji. I kroz kazalište. Puno vam hvala. Puno hvala. Bilo mi jako lijepo samo. Eto, hvala vam. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio redatelj italijanskog hrvatskog porijekla Paolo Mađeli. Budite s nama ponovo utorak u isto vrijeme.